U pravilu suhoća oka je univerzalna i za laserske operacije, ali je zapravo kratkotrajna, pogotovo kod mlađih ljudi. Kod starijih ljudi, a pogotovo kod žena, desi se da su simptomi i produženi, dakle ne onih klasičnih tjedan, dva iza operacije, već možda bude i mjesec, dva. Međutim, tad se naprosto pojača terapija protiv suhoga oka i tu imamo nekoliko instanci koje možemo napraviti. Sve u svemu, problem suhog oka, pogotovo sa tom modernom tehnologijom gdje ide se vrlo tankim poklopcem, jer je stvar zapravo denervacije rožnice, tako da rožnica je zapravo ostaje solidno osjetljiva i osjet se vrlo brzo vraća, tako da problem suhog oka je u pravilu riješen kod ove operacije. Naravno, greške mogu biti samo ako se ne testira oko na suhoću prije operacije.